Radit će se cijelo ljeto, će se raditi i na ovoj zgradi i na uredima u onoj drugoj zgradi. Moramo biti svjesni da je pred nama velik posao, posebno pred saborskim službama, jer je potrebno iseliti sav namještaj. Jako puno je tamo i vrijednih umjetničkih dijela. Jedan dio će doći ovdje, jedan dio će se vratiti galerijama. Tamo je velik broj knjiga, imamo i saborsku knjižnicu, postoji naravno i oprema, namještaj. Sve će to trebati na kvalitetan način zaštititi, preseliti ili u ovu zgradu ili staviti u zgradu Vjesnika gdje će se odložiti do finalnog završetka obnove naše saborske zgrade. Je li živa ideja da se i sabor i vlada trajno isele iz Gornjeg grada? Znamo da su stanari Gornjeg grada nesadovoljni, nisu ni turisti sretni kad vide onu ogradu, što je s tim? Pa dobro, nakon svega što se je događalo, očito je da ipak moraju postojati određeni sigurnosna zaštita za zgrade i sabora i vlade i Ustavnog suda koji se tamo nalaze. U ovome trenutku nema razgovora o tome da se taj prostor preseli sa Gornjeg grada. Mislim, moramo voditi računa i o tradiciji. Tamo je centar političkog života Hrvatske i moje osobno mišljenje je da tako treba i ostati. A šta će donijeti budućnost, šta će donijeti neke nove generacije, nove ideje, to ćemo vidjeti, ali u ovome trenutku to nije opcija. Evo, selite u novu zgradu, je li ovo svojevrsna prilika za promjenu retorike među zastupnicima i za jedan mirniji ton? Mislite da će stambeni prostor utjecati na kvalitetu bračnog života nekog para koji se loše slaže? Ja mislim da neće. Mislim da ovaj prostor je dobar za rad, ali kako će se ponašati u njemu zastupnici, to je do njih, do njihove savjesti. A ne, možda će se zbližiti neki od onih koji su bili udaljeni, pa se dogode i iznenađujuće ljubavi. Hoće li okruženje u ovoj nekakvoj voničkoj stegi, takvoj atmosferi, može se prenijeti na zastupnike da budu malo nervniji? Ne bih ni to rekao. Dakle, svaki saborski zastupnik, kao i svaki čovjek, ima svoju savjest i u skladu sa njom postupa i radi. Dakle, prostor može malo motivirati, ali oni zastupnici koji su bili aktivni u starom prostoru, vjerojatno će takvi biti i ovdje. Oni koji su manje skloni saborskom radu, saborskom govoru, pretpostavljam da će biti tako i dalje. Dakle, ne bih to vezao za promjenu prostora, tu se radi o političkoj strasti, političkoj želji da se pokaže ono što znaš, odgovornosti za obavljanje posla koji si dobio od strane građana, tako da bilo bi lijepo da bude tako kako vi sugerirate, ali budimo objektivni, saborski zastupnici rade u skladu s onim kako žele.